Creator would have welcomed big times and survived and tell us all the ancestors. But we are wired out of the pit and that's our time. He's a brother, Koima, Predo, the core of the one of the circle. A mogli bi malo i ovo radu što smo radili do sad u udrugi je 10 godina što se tiče, ajmo reći, novije ove povijesti Herazove, šta smo radili, šta smo sprečavali, znate sami koliko smo se koliko smo se odlučili da bi skrbi te sačuvali i penzije, klima i penzije, to a sad je došlo, evo, sad je došlo u zadnje vrijeme da se to možda, možda će se još teže braniti, to smo svi pričali do pa bi malo samo po tom pitanju, tu je ministar pa će malo on uzeti riječ na 5 minuta. Pa ćemo mi nastaviti poslije. Ja sam od jutra imao 2 sastanka, jedan u općini sa gradonačelnikom i predstavnicima udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata, staro upravno vijeće, nadzorni odbor i stari predsjednik. Također sam imao jutro sastanak i sa predstavnicima udruge Sad ti je Berta, malo se obišaj prostore koje rade spomen sobu i jednu konferencijsku dvoranu u širokom vrijemu, onda preko puta Meksa gdje bi trebalo biti predavanje o Domovinskom ratu i spomen soba na sve naše smrtno stradale branitelje i tako. U zadnje vrijeme ja nisam sudjelovao na sastancima koji su održavali predstavnici sadašnjeg vodstva udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Široki Brijeg i predstavnici Bete, sad je Beta, također su mi danas kazali da ima neka i treća grupacija, evo nažalost vidimo tu heterogenost. Kad su u pitanju branitelja, vidimo ovu tugu u Hrvatskoj koliko je sad kandidata, najbolje podrže Milijana, pa onda Šataroše izbace svoga kandidata, pa doktori svoga kandidata, pa Vukovarci svoga i došlo je to zvanično večeras na 10 kandidata, kad je pitanje ministar, teško se dogovaraju to. Stoga vas ja ovdje večeras pozvao da izaberete petoricu najboljih, a da vodite računa i o skupinama tim da imaju svoje predstavnike. Ja sam danas momcima iz Bete predložio da će pomjeriti ove 3 činjenice što svak misli da bi trebao on ili da je neko dobro radio ili nije dobro radio, evo ja osobno mislim. Što se tiče ovoga starog posla udruge dragovoljaca, ja sam imao izvrsnu suradnju i najviše se oslanjam na tu udrugu kada je bila borba protiv ovih sarajevskih efendija, evo danas imamo i optužnice. I hvala im ovom prilikom na potpori koje su meni dali kod ministri jednoj borbi od čuvanja vrata, evo to bi najviše od zakivanja, do čuvanja vrata nije bilo zgodno, trebalo je 3 godine čuvati i onaj ulaz i to. Mekstvo je pitao, pa ću ponoviti ovdje, kad je u pitanju ovih 68 širokobrižana koji su 2011. izgubili pravo u prvoj fazi revizije. Vraćeni su bili od strane tima za kontrolu boje prvoj 5 u pravo. Iza toga je uslijedio inspekcijski nadzor zbog, nažalost, jedne anonimne prijave širokog brijega zlobne koji je to napravio, ne znam, pa je došao inspekcijski nadzor, pa je utvrdio da su cijelo vrijeme ovi koji nisu bili na isplati vođeni na popisu kao da su na isplati. Što je bilo protuzakonito. Radojka je to radila iz inata jer je smatrala da su ljudi nepravedno izvlašteni iz prava. Međutim, u drugom dijelu je nađeno da stranka nije sudjelovala u postupku prve faze revizije i sad je to jedna formalnost. Evo ja računam, večera sam bio na sastavku sa Mihajlom iz Rijanice i Lazarom Martinovićom u Grudama. Pa će to najvratnije idući tjedan, neko će napraviti turnek špranicu, neku formu izjave kao da je stranka sudjelovala u postupku i onda će postati važeći ovi FB1 obrasci i svi momci ovi 4 su saskinuta, se isplate ovaj mjesec, bit će vraćen na isplatu, a naravno ovim momcima
koji su davno izgubili pravo 2011. mora se biti obračunati za ostaci i kako to zovu federalci retroaktivani, mora će biti sve isplaćeno. Dalje u sudbenu ne bi vam govorio. Također, evo, rešovo da se na moj prijedlog je bio, bitno je ko će i odavde biti za slanici, a jedan moj prijedlog danas kad sam sjedio i sa starim rukovodstvom i općinskim načelnikom, a i sa momcima iz udruge Beta u tom prizemlju županije, našoj županijskoj skupštini, rekao sam da bi pomirili ove tri činjenice, da je najbolje da se ponovo sjedne i da sve nas ovdje može okupiti jedno ime i prezime, jedno referentno ime i prezime od poštovog čovjeka koji se nije eksponirao previše ni u smislu riječi, a da se svi okupimo oko njega i da podržimo tog čovjeka i da bi to izmjerilo sve ove činjenice koje su na terenu, ne trebamo i kriti da nema problema kad ima problema. Iz razloga, ja ću vam kazati, u zadnje vrijeme obišao sam Modrić u Bosanski Brod, Derventu, obišao sam sva hrvatska sela u Bihaću, gore, da vidim kako je stanje i šta se događa na su pitanju pripadnici HVO-a, posebno Republiku Srpsku koji nemaju pravo na dopuska prava, i nema županije su nosila svih prava, on nema i nikakvih prava, ni po zdravstvenom, ni bilo kakvom osnovu, pripadnici HVO-a u RS-u, pa i taj problem rješavamo, znači, koji znači će se ostavljati na ove prostore iz županije. I vidio sam, kad sam bio u Bihaću, Središnjoj Bosni i Republici Srpskoj za ove tri općine gore gdje su momci stradali, HVO stradao preko 1000 poginulih i oko 3000 teško ranjenih je bilo i oko gore satrao, da su sve oči uprate u Široki Brijeg. Kako Široki Brijeg u političkom smislu, braniteljskom smislu okrene, nas je pratiti jednostavno sve općine, pa bez obzira da se počne Brunova Ljubuškom ili Dervente Bosipom Brodu ili Bihaću, znači u Široki Brijeg gleda kao jednu političku snagu Hrvata. Široki i jeste hrvatska tvrđava. I ne smemo spasti sad na neku razinu da se čuje negdje vani da smo mi nešto ovdje posvađali ili da se mi ne možemo dogovoriti oko nekog imena i prezimena koji će nas okupiti, naravno nastaviti raditi, barem ono dinamikom ko što je radilo staro vodstvo ove udruge. Iako više naravno i onih koji će kazati zlobne priče da nisu radili, ali evo ja tvrdim kao resorni ministar da se itekako ostavljao na te ljude, mnogi bi zaboravili, zalutali, tri mjeseca ne bi se nigdje pojavili, ali ja vas vjeravam da su ovi ljudi nosno bili tamo i nosno na raspolaganju šta je potrebno. Posebno se bi istaknio, evo, još jednu stvar, kad je u pitanju vodstvo stara ove udruge, gdje smo postigli jedan visoki standard kad je u pitanju obilježavanja obljetnica stradanja od Brda, Stipića, Livade do Kumresa. To je bez perfekcije. Svugdje isti standard i kad je u pitanju obilježavanja obljetnica druge gardijske brigade, prve gardijske brigade i Ludviga Pavlovića. Isto tako, kad je pitanju Kažnička bojna, nabavili smo sva moguća sredstva i opremu da mogu raditi i kazao im, idemo gospodo kažete kaj je vaš rođendan, da na isti način obilježimo i taj rođendan, ako može druga, ako može prva, ako može Ludvig Pavlović. Međutim, tu je malo bio zastoj, nas to je general Ladinba ako razgovara, pa je pokušao ovaj i onaj, i na kraju se to malo raspalo, razgodilo, a problem je datuma, nije problem logistike da se obilježi taj dan na primjeren način i kao je postavljena ta prozor. Evo, ja sam imao toliko za ovo radno novi predsjedništvo i evo, ja bih molio stvarno da ovo prođe jednoj demokratskoj proceduri, da shvatite značaj i ulogu Širokog Brijega u ukupno hrvatskom korpusu i ovo ukupno stanje kao pitanju kao pitanje hrvatske narod. Neću vas obrađivati drugim stvarima što ja imam ovdje, kakve su reakcije i kakav je politički imate sad na HR svijetu, ja sam to poslao, to je danas objavljeno, kako reagira SDA kad su pitanju svjedoci iz muslimanskog naroda koji svjedoče u korist Hrvata po pitanju Kobra Nikola Marić, kako su sankcionirani svi oni koji su išli svjedočiti na sud Bosne i Hercegovine u korist pripadnika Hrvata. Svi su sankcionirani, svi su izbačeni iz stranke, sankcije postoje za one koji nisu disciplinirani u muslimanskom narodu. Evo ja. Koliko je on poslima dovoljena, ja dobar rad, jedno jedinstvo,
da shvatili ste me što znači široki brijeg u hrvatskom narodu. Ajde, sad ćemo izabrati. Znači, tu ima pet izaslanika za sam i jedan za vijeće udruga. Mislim, jedan od tih pet, to ćemo poslije zabrati, među pet. Eto sad je ovaj, ko ima predloge za... Bili smo ja, ovaj i Vuletić u ovom prijašnjem sazivu. To ja su tri. Sad su pet. Pet, zato što je ovo mjesna zajednica malo veća, liva i desna, isto popet, čevin, dut i delaca, ovi će dava pošto. Ako ima neko da predlaže neko, da vidimo. Evo ja predložio Vesu. Vesu? Ja isto Vesu predlažem. Vesa. Vesa. Ko je znao što se glasići u živu? Nekad, evo, pisat ćemo pa ćemo vidjeti. Evo ja predaje Igora Šužik. Piši. Mora je Kuljana. Ko bi se vam pokradio piši? Je Kuljana. Nikad ne ga ne nosi. Ne. Dobro ste želi. Stavi posa, ti sebe stavi. Mora neko biti malo pametniji. Ja sebe stavi. Stavi da taj Bogu. Bogu, moj pisar. Živku će ostaviti. Po pravilu to ide najprije stara tri člana, pa sundana dodaje. Ako su, kažem mi da su nadu dobro da je ovo. Najprije idu stara tri člana, pa onda se nam dodaje po redoslijedu, znaš. A, ako ćemo. Ostavi Marinka. Ja. Marinka, moram to vjesnik treba, jel? A, ostavi Marinka tamo za vjesnik. Eto iđu prije. Stavi Vuli, Vuli je vidio. Sesa, Ivo Šuljan, Stanko Kraljić, Božo Pavković, Marinko Mikulić. A za vijeće i do kod Šta sam htio reći, moramo mi birati ovi pet, da budemo jednoglasni, moramo mi glasovati onaj na ovaj pa birati. Tako se slažete za ovo. Ako imamo pet, zašto bi glasao? Ako neko ima još neki prijedlog, onda ćemo glasati. Ajde da vidi onaj. Slažete se mi ovi pet što je ovaj. Koji je pet? Većina slaže mi se tu. Svi se slažemo. Ja sam bio u vijeću udruge, šta ja znam? Ostani opet, ima tu. Ostani opet. Ko mi nije drago da znam. Ma kaj je funkcionirao, što bi minjali kad će ovdje biti? Gdje su ovdje? Tu, vola more. Svi pali kod nas, to je dobro. Zajma se stavno, uze, tu nam je ti još neko krije. Ovo znači, ko ima se, ko ima se, ko ima se. Veselko Sesa, Igo Šuša, Stanko Kraljević, Božo Pavković, Marinko Niko. Svaka. Ja slažem. Vijeće predlaže Marinko Mikulić, ja slažem. Ja jesam.
Izvinite, gospodine, što vas prekida. A di su to i što imaju s krvi primaju? Evo, ja vidim neke ljude tu, svi su zaslužili što i vidim. A koliko i na Trnu imaju to što primaju, takva neka prava i to? Samo malo, mogu završiti. A di su? Pa treba ih prozvati. Ovdje svi ljudi što su došli, nije niko je stih. Što je došao, a niko nije stih, znači zaslužuje ta prava. Ovdje svi što smo tu. I nikoga nije stih doći bilo. Ali koliko i laži ima, i šta je s ima? A pravi ima, evo ti vijeko, evo ti Bože, jedni su bili i nemaju ništa. Nemaju ništa. Primjer, kraj mene sjede. Ima i možda još tu, ne znam, ne znam, možda još tu ima, ne znam. I možda braco moj rođak i tako. I kulje, i kulje, i kulje. Kulje ima traktor, ima traktor. Ja, duži je traktor, ima. A ovdje je što su turizu. Ne, pa hoću to reći ja, imam pravo to reći. Ja sam hrvatski invalid i brate hrvatski vojni invalid. Imam pravo to reći. Imam pravo to reći. I oni nisu došli. Ko je tura to reći? Pa idemo napraviti to da ih prozovemo. Da ih skinemo s toga. Da ih skinemo. A nemaš, tako ću već, nema tu žena, da, nemaš da dođe. Znači, ni zasluži. Stani malo, ona više je dosta. A više je dosta. Jedini ja to pričam. Jedini ja to na Trnu pričam. I svi govore moja pupmanite. Nisam ja manit bila, već govori kako je. Nisam ja manit. Ja govorim kako je. Ja govorim kako je. Evo, koliko na Trnu ima invalida? Ima i preko 350. Koliko nas ima ovdje? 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 A ima i preko 300 što primaju oni iz krva. Preko 300. Pa znaš, nam bi trebala dvorana u Širokom Brigu da primimo sve invalide sa Trna. Stani malo, stani malo. Ako ćemo praviti ove udruge, ako ćemo praviti ove, pa treba nešto raditi. Nije samo sastanak i potpisati ko će tamo, ko će vam. Stavite malo ljudi. Nisam glup, ja. Stavite malo.